Pozdravim u ime Narodne biblioteke Branku Čučak i u svoje lično ime. Dobrodošli na književno veče posvećeno Stanoju Goliću. Biblioteka čuva uspomenu na ovog divnog, neobičnog čovjeka. Posjetimo se. Stanoje Golić je rođen u Pampijesku 57. godine, gdje je završio osnovnu školu i srednju. Diplomirao je na Filozofskom fakultetu u Sarajevu. 1986. godine na Duvanjskim danima kulture dobio je prvu nagradu za poeziju. Objavio je zbirke pjesama Otjelotvorenje 1990. godine. Rukopis zbirke Leptirov večernji krug, Sarajevski život i druge smrti 2000. i zajedničku zbirku pjesama Biserije na dlanu. Bio je aktivan član Srpskog kulturnog prosvetnog društva Prosveta u Sarajevu. Preživjevši sve strahote rata u Sarajevu, vraća se u svoje rodno mjesto i nastavlja sa radom u Srpskom kulturnom prosvetnom društvu. Jedno vrijeme radio je u osnovnoj školi, a 1999. godine dolazi na mjesto direktora Narodne biblioteke u Pampijesku. Ugradio je sebe u očuvanju kulturne baštine, ali nije dočekao da primi povelju prosvjete kao njen zaslužan član na Palama u novembru 2002. godine. Večeras su sa nama književnici, pjesnici Aćim Todorović, Milutin Savčić, Milka Tošić, Milanko Lelek, Savo Radulović, Silvana Popović, aforističar Nebojša Borovina, te učenice Valentina Todorović i Maja Simić. Sada bih zamolila Maju Simić da stihovima Stanoja Golića otvori ovo veče. Maju, izvolite. Bez lica. Stajala je pored mene, garava kao noć. I gledali smo, i slušali smo, da ne bi vidjeli nevidninu, da ne bi čuli nečujni vrisak što se zaledio na dječjim licima, umrljanim od marmelade, na brzinu nepojedene. Spavala je na mom ramenu, odolijevajući naletima i nanosima vjetra i mora. Spavala je teškim snom, a negdje u daljini ili pred nama jecale su prazne kolijevke i naricale u crno obučene majke. Spavali smo oboje. Ni lice joj nisam vidio, za ime nisam ni pitao. Spavali smo prekriveni tonama betona i oblaka, da bi se možda nekada probudili i vidjevši joj lice, saznao ime. Pjesnici su sanjari. Njima je opis stvarnosti važniji od stanja stvarnosti. Njima je potreba da ostave neki trag o svom postojanju važnija od samog postojanja. Ne postoji ništa toliko značajno i jako što obilježava kreativno i duhovno postojanje kao pjesma. Molim naše uvažene pjesnike Milutina Savčića, Silvanu Popović i Sava Radulovića da nam se stihovima obrate. Izvolite. Dobro. Ne mora da znači da je uvijek prvo pa muško. Evo ovako. Blaženo počivšem pjesniku. Želim ti pjesniče, pjesmu da ispojem od smislenih riječi, da iskujem rime, svatijućim čovnadom i pjesničkim znojem, divjet se tvom dijelu što slavi ti ime. Ispod nebosvoda svjetli tvoja raka, vječnošću okriljen kroz iskon odsjaje, podvižnički stvara sa duhom predaka, da ti dijelo vječno kroz vremena traje. Useljen u vječnost i rajske odaje, sad u mirskom sjaju prosunčane duše. Napajaćeš dijelom nove naraštaje, jer si kroz mrklinu razgonitelj tmuše.
slova tvojih riječi kao svici sjaje, njih nikada neće pregaziti vrijeme, riječima tajanstva stiza do spoznaje i ostade vječan. Tu nema dileme. Pomozi svevišnji grešniku. Pomozi mu Bože, jer duhom je prazan. Kud god krene grešan, dotiče se druma po komu zabludi hodi nedokazan. Sa presahlom svješću kroz mrtvaje uma. Ne zna gdje će stići, na kojoj je cesti. Ni zvijezdano nebo da ga urazumi, ni truba jutarnja nesvjesnog osvijesti. Onemoćo snagom zasto u prašumi. Ispustoši vida, s raskršća očaja, izbavi ga Bože i povrati kući, bez nevidih noći do zvezdanog sjaja, podari mu snagu za život budući. A kroz novo vrijeme, da ga sreća prati, nek bistrinu neba očima zahvati. Utišaj se more, zar ne čuješ oči u krik? Pusti da zbore te oči tužne, u čemu je života trik. Sve će ti reći o bijedi i sreći i mogu li proći najcrnje noći. O snovima i javi, čutanju i smijehu i da li jedan put je pravi. Utišaj se more, pusti da oči zbore, jer svaki je život vjecaja krik. Tužno moje, šta misliš, ko će nositi moju bol dok ja smijehom razbijam tuge vaše? Da li život nadom da trujem iz polupune ili poluprazne čaše? Na klimavom temelju sazidanom od privida i varke čovjek stoji, ali ne zna, pa zalud korake broji do odveć davno izgubljenog sna. U nebo gleda, ište, moli, mrvu sreće, al da ne boli. Eh, tužno moje, moraš znati da nema sreće koja ne boli i da svako na svoj način pati. Već svako jutro od sunca mrvu osmijeha isprosi i svoju bol ušivenu, a skrivenu pod kožom nosi. Naše zmije. Hranili smo zmije krvlju ispod grla voženci na breke. Pazuhom ih topili, krv su nam sisale, bez krvi ostale. Oči nam ispile, srca sledile, slijepi smo kročili. Molitve smo roptali, glave im hladili, limfa je naša potekla. Zmije se množile, iz zemlje izvirale, mozgovi prskali. Vene se razbrekle, mizac povukli, slijepilo oštri sječima. Miši u kolu. Obijesni, zasićeni, u kolo se uhvatili. Na dnu kola nema keca, niti naprijed kolovođe. Guraju se i razgrću, kolo stiskom raskidaju. Muzika se raspamjeti bez akorda raštimana. Vuku naprijed, više nazad, puče kolo po sredini. Kece ceri kolovođi, kolovođa lovi keca. Pitaju se raskimani ko neznanjem kolo rasu. Skloniše se u pritaje da prouče nerazume. Miščad gola da promaji glođu koru ovoda. Sada bih da volio našeg aforističara Nebojšu Rovnjegovu. Pročita koji je aforistič. Možeš kaži, nije prvo, pa se samo napravljeno. Dijelili su i zlo i dobro. Njoj je pripalo zlo, jer on nije mogao dobro.
Žena je jedino zlo koje nam u kuću ulazi s muzikom. Kratkovidom ježu dobra je i ribača četka. Ako je tačno da je i Bog Srbin, onda nema niko bez mane. Ljudožderi izumiru, potrova ih pokvarena hrana. Manite se pušenja, pušenje skraćuje cigarete. Žene u prosjeku žive duže od muškaraca, one se ne žene. Sve češće umišlja da sam Karađorđe, ne znam gdje mi je glava. Ostajte ovdje, gore nigdje nećete naći. Ako se plašite da ćete dotaći dno, skratite konopac. Bila mu je vjerna do posljednjeg dinara. Koga smo sve dizali u oblake, nije ni čudo što nas je stiglo nevrijeme. Kad sam se oženio, postao sam milionir. Dobio sam milion problema. Naše je samo da mu dignemo spomenik, ostalo će obaviti golubovi. Sirotinja je strpljiva, njeno vrijeme tek dolazi. Ne plašite se da ćete zalutati sve dok su konji ispred vas. Od svih ženskih usta najljepša su zatvorena. Televizija je obezbijedila bogat humoristički program, prenosit će sva skupštinska zasjedanja. I miševi se ponašaju kao ljubavnici. Jednu rupu imaju, a buše drugu. Hvala. Na našem pjesničkom nebu pojavila se još jedna zvijezda. Valentina Todorović. Večeras ću vam pročitati moje tri pjesme. More. Živo si i nemirno, nepregledno i duboko. Stanica si galebova i za ljudsko plavo oko. I u tvojim dubinama ogleda se nebo plavo, dok ti talas zapljuskuje galebovo krivo malo. Povjetarac palme njiše, pučina se stresa cijela. Na pješčanim obalama ostaje ti pjena bijela. I voden u tvoju masu žuti mjesec sebi vuče. Stvaraš plimu i osepu dok talasi tvojih uči. Ponekad si tako mirna, po dubokim snom da spavaš. Brodovima usidrenim površinu ukrašavaš. Oslonac si brodovima, mornarima druga kuća. Sa obale tvoje gledam dok odlazi u bespuća. Republika Srpska. 9. januara 92. ljeta. Rođena si Republiko, to mnogima danas misla. Da se rodiš i opstaneš, srpski ponos, inat, volja. Evo dvije decenije, sve si jača, sve si bolja. Još sam mlada i nejaka, i krhke sam građe svoje, al ću perom Republiko da granice branim tvoje. I bez straha i bez mane, o tebi ću ja da pišem. Nek u tebi srpski narod jednom dušom zate diše. Za tebe ću Republiko disati i pisati. Nisi papir ni mastilo da te mogu izbrisati. Nisi liskati na grani, pa u jesen da opadne. Nisi rijeka ponornica da potekne pa da stane.
Ti si lađa koja plovi i boriš se s orkanima, a Rusiji i Srbiji svijet najljepši među njima. Ušuškana u buketu, kod crveni božur ti si. Republiko Srpska moja, svi smo s tobom, sama nisi. Sa krvlju si natopljena, istorija tako zbori. I u školi djeca uče ko te mrzi, a ko voli. Okove bi da ti stave i utope s nekim tamo, sa onima sa kojim smo raščistili već odavno. Pero moje britko piše, po istini i ne laže. Što je moje i šta volim, sa ponosom ću da kažem. Pisat ću i neću stati dok se moja duša smiri. Otadžbina moja draga, neka vječno, vječno živi. Kako vidim Srbiju u budućnosti? Kroz oluje i kroz tmine, prkosna i gorda stojiš. Ko vojnik na vječnoj straži, ničega se ti ne bojiš. Planine i rijeke tvoje, gradovi i sela rodna, obasjana vječnim sjajem, ti Srbijo, zemljo moja. Pismo ti je ćirilično slavnog Vuka Karadžića, a tvoj narod opismeni, ruka Rastka Nemanjića. Iz bitaka rođena si, kroz vjekove grom te stresa, a molitve tvog naroda odjekuju do nebesa. Djeca tvoja čuvaju te i svevišnjeg Boga mole, da Srbiju čuva majku vjekovima u vjekove. Ruku digni sa tri prsta, iznad glave ćerke svoje. Republiku Srpsku čuvaj, majko, kao oči svoje. Krila svoja ti raširi, kod dvoglavi oro što je. Kosovo i Metohija, to je majko srce tvoje. Ne sagini nikad glavu, ko što nisi nikad prije. Za buduća pokoljenja, neka tvoje srce bije. Majo, molim te, ko ćeš počitati još jednu pjesmu. Dan ljubavi. U vodenom žuboru podrhtavaju svjetljeći krugovi. Nestvarno, kao u rasvjetljim drima. U njima ruka podivljala, gasi se pomama, davi se žeć. Znam, sve je bilo. Razbudio te behar i ništa neće biti. U otvorenim ti rukama sija nagi kamen i traje. Sad je vrijeme da od radosti zastane. Pesnici su posebni. Svakom narodu neophodni. Oni su čuvari jezika, čuvari identiteta. Sada ćemo čuti stihove i Ačima Todorovića. Izvolite. Dobro večer, pomaže Bog. Evo koristim priliku da vas pozdravim u ime književnog kluba Luča i u svoje lično ime i da vam kažem da su večeras sa vama pisci književnog kluba Luča, ovi ovdje svi koji sjede i govore poeziju. Književni klub Luča sa Narodnom bibliotekom Branko Čučak, evo već nekoliko godina organizujemo, da kažem, ovo večer posebno za naše upokojenog prijatelja i pjesnika Stanoja Golića, koga trebamo da pomenemo i da kažemo da je on bio jedan zaista veliki pjesnik među nama, koga nažalost možda i nismo prepoznali u onom trenutku kada je trebalo, ali evo danas mi nismo zaboravili našeg Stanoja i svake godine naredne mi ćemo se također sjećati Stanoja i svih onih koji ne budu među nama. Kao što naravno to radimo i sa pokojnim Brankom Čučkom. Moram da kažem da smo mi pisci ili pjesnici, kako god hoćete, Bogom nadareni, posebno obdareni, da pronosimo božansku riječ kroz našu poeziju, kroz našu priču, da bi ostavili nešto ovom narodu koji mnogi ne razumije šta mi je to radimo, ali vremena koja dolaze i oni koji se bave književnošću i inače dijelima ovakvih pisaca kao što je Stanoje bio,
oni shvataju ovo upravo o čemu ja pričam. Znači, mi smo ljudi koji imaju taj zadatak da budemo mač sa dvije oštrice kada treba da kažemo i ono što je veoma, ajde kažem prvo ono što je dobro, što je dobro kada umijemo da pomilujemo, ako što najljepša djevojka svojom nježnom rukom pomiluje, mi to umijemo da kažemo kroz naše stihove, ali zato možemo da budemo i mač koji zna da razreže i da poteče krv. Naravno, sve, da kažem tako, da to bude u nekom opravdanom smislu. To jeste da budemo kritičari u pravom trenutku. Možda smo mi pisci i pjesnici u tom nekako i prednjačimo, imamo jedini tu slobodu da na određen način to i kažemo. Mi smo ti koji pjevamo i o ljubavi, pjevamo i onome što je loše i onome što je dobro, i pjevamo o otadžbini, pjevamo o patriotizmu i rodoljublju i o ćirilici i našem srpskom jeziku, i to nam jeste zadatak. Ja ću vam večeras pročitati u ovom prvom krugu dvije moje pjesme. Prva je U slavu Rusiji i Gospodu Bogu. Mrav sam na zemlji i sitan ko zrno, što ni ptičija usta nahranit ne mogu. Ali zato umijem da pjevam razumno i da dižem hvale Rusiji i Bogu. O svemoćni raju hrišćanskih duša, što jutrenjem plove nad vodom Bajkala. Vi ste modro more, Dnjepar što pjenuša i planinski vijenac moćnog Urala. Klanjam ti se, majko, i dižem ti hvale, i molitvu čatim što u srce dira, i u vječnost pojem salmi ustreptale preko golih stepa do hladnog Sibira. Ja sam samo smrtnik što ljubav ne krije, kao sirak tuža na gumništu čamim, kleknuo bih davno da mi tebe nije, miro pomazanjem tvoju vječnost ramim. Kačim vedre noći na vučije zube, splićem zlatan rogoz gdje keruša cvili, Kareninu Vronskog i posmrtne trube i pjesnike mrtve što su ligarski snili. O carice moćna, sa žezlom u ruci, zaštitice moja, slavim te ko Boga. Nek zaječe zvona i kremenski zvuci zavetovnim zovom Petra Velikoga. Kroz vjekovi vjekov sudbonosnim znakom, kao mrav sam mali, al pjevati mogu, da razrežem glasom košaškom, kozačkom, sve u slavu tebi i Gospodu Bogu. Hvala. Redim drugu jednu pjesmu koja je također naše stradalništvo, to je, da kažem, nikad se više ne ponovilo. Pred Koričkom jamom. Čutim čutnjom suznog oka na crkvu mi liči jama, u oltaru noć duboka liturgija u čutnjama. Sve miruje, poj odzvanja, anđelski grozde glasi, raspojanih Koričana, Bože spasi, Bože spasi. Iz drijela kamenoga muku vječnost vječnu niče, svi sa grobom i bez groba na raspetog Hrista liče. Mir bezgrešno svijet ukuje, ni znakovanj svetost kvasi, u žuboru psalm se čuje, Bože spasi, Bože spasi. Pred Koričkom jamom bdijem, sve mi stalo u tri prsta, dušom plačem, žuči pijem na raspeću moga krsta. U utrobi lažnog kama, živi crkva i monasi, svi smo skupa na mukama, Bože spasi, Bože spasi. Čitajući pjesme naših poeta, ovako moram da se sjetim Stana Jagolića, ja sam stanovao iza Filozofskog fakulteta u ulici Đure Dančića, završio višu socijalnu školu, socijalni rad, dobio dijete i došao da upišem Filozofski fakultet. Ja došao na tablu, vidim ja, pisac objavio dvije knjige, dobra firmisa, nemamo nigdje u vanrednim studentima. Kaže, stano je pomenuti u redovnim. I tako smo se mi upoznali, onda sam ja pisao roman, sam upisao, objašnjava svoj slučaj, koji je to Jugoslavija, jel, koja je ubila samu sebe, mada je to radila CIA, koja se zarekla da će do 2003. godine uništiti komunizam, pa kad su vidjela ne mogu iz Kosova, da će
kohezione sile Srba pro ratom, da su krenuli s Janezom Janšom i došli su do ovoga čega su. Što ćete kasnije vidjeti kao posljedicu u mojoj poeziji. Hoću da vam kažem da postoji četiri vrste pjesnika. Poeta Daktus, učen pjesnik, poeta Vates, pjesnik prorok, postoji poeta Laureatus, pjesnik koji samo prima nagrade. Postoji još nekoliko vrsta pjesnika koje sam ja u ratu izmodelirao. Oni koji su bili u rovovima, kao što je Radislav Čivša, i napisao je Ratnikov refren, i to je bila najbolja knjiga, sjećam tada, je Vojska Torgan za Vojvodinske pjesničke susrete. Ja sam kao organizator zbrkao sav konkurs, ponovo izabrao žiri i danas ću svoje devizne dnevnice plati sa dokazom da sam bio pravo da Radislav Čivša pjesnik. Drago mi je što se te relacije u Han pjesku iskultivisali, mislim, ovdje su svi pjesnici zdušni, složni i ova mala sad što je govorila ovu pjesmu, tako pjevljivu, koja se može pjevati u Republici Srpskoj, a pošto je ova kamera, kamera prvo internet televizije, a ja sam njen tvorac, Nedeljko Žugić rođen ovo, živi u Sarajevu, sada na Palama, i oborio sam svjetski rekord, dakle napravio sam prvu internet televiziju koja se zove Ljudi govore. Kada sam čuo danas, sjedio sam opet Han, opet nekako sve Han pjesak i Han pjesačani, a sjećam se kada sam bio ministar informizanja sa Roman, u to vrijeme onaj Maksimović ovdje poginuo, bilo je klimalo svakako. I ja sam bio na Iđi, sve je bio nešao, on to dobro zna, Borovina, bilo je dosta vojski, bilo je svakako, umalo da je Iđa padne prvi i drugi put, onda se desila žepa. I Dadavo Jasinović, koja kasnije, znate, zaginula je kako intrigantno, da ne pričam ovdje na ovom mjestu, jer sve snima kamera, sve ću opustiti. Dakle, ja sam pisac koji je bio u stvarnom životu. Moje radno mjesto urednika Šuma Republike Srpske je slobodno, neće nikoga njega. Dakle, kada sam čuo ovce u Olovu, na ponoru, kod moje bake, dole žito, ovamo kukuruzi, kaže, pisac je čovjek koji prodire u suštinu života. Dakle, ima svakakvih pisaca koji su iščašeni, koji nisu kutili. To jest kućna književnost, a hajde, nećemo lomaču za njih. Dakle, urednik sam prvi ratni izdanja knjiga, novin, evo zna nešto srpsko slovo, srpski vojnik, srpska vojska. Kada sam danas čuo da ne moram šići na posao, ja sam otišao, Dragan Terzić me vozio u žep. I prvi moj film će biti da će musliman reći, a što suješ? Pa sam onda došao kod Nikole Tadića, pa sam bio u biblioteci, pa sam ponudio knjige, neke da ne kažem koje da prodam. Pa sam ušao kod Miloja Stanimirovića koji je inženjer, vratio se u svoje rodno mjesto i napravio poljoprivredno dobro. Stanimirović ima kruške, šljive, jabuke, borovnice. On se napravio dvije reportaže, dokumentarni film Novo čudo olovin san koji živi jer on je sanjao da kalemi i nužda zakon mijenja kad nima od čega da živi, razvio se u Ivanjici, povukao sina i napravio ekvivalentu radne snage i pravi kineski zid. Dakle, a odatle sam učio kod Branka Lučića, odio sam u sve knjige od Draže Mihajloviću, jer je Samarđić dao to. Dakle, meni su Sokolac i Pale opštine susjedne. Žao mi je što sam završio radni vijek, a to sam rekao i Vladu Ostojiću i Janku Golijanu, a da nikada me niko nije pozvao da snimim kako se šume suše. A dolazila Al Jazeera, pošto će ovo sluditi objavljeno, neka će, hvala Bogu, ne lažem. Dolazila Al Jazeera, muslimanski CNN, da snima kako se suše šume. Pa gdje sam ja, ljudi moji bio? Šumarski, sad sam ih nazvao, rekao, moj teži da vam suje manje. Ali vi da kažete da ste šumarski stručnjaci, dok sam ja živ, nemojte se. Koji je šumarski stručnjaci? Dakle, hoću da kažem, kada bi bila ekologija, kao što je ovako fina relacija između pjesnika u Han pjesku, zahvaljujući ozrejim i svim ljudima, Boga mi jačim u koji bolje radi nego uđenje književnika, ja ću vam reći tu prvu rečenicu iz tog romana dok sam se družio sa Stanojem Golićom. Kako da počnem dan kada cijelim gradom kruži usmena vijest da je jutro srano tramvaj zgazio mladića sa filozofskog fakulteta. Mladića koji mi je pričao da je našao nevidljivi ključ da otključa vidljivu bravu života. A sad ću vam reći pjesme. Vidite, ja sam izdavao 90 knjiga, kak je sam sebi knjige objavio. I Sveti Sava, znači sebi objavio skromno, a drugim tvrdo ukorčenje. Pismo prijatelju, Miroslavu Topaloviću.
njegovu knjigu je spor, zabranio sam ju objavio i došli su kod mene kući, a zove se da Amerika i Vatikan propadaju za 48 sati. Pismo prijatelju, šaljem ti svijetli dan srca da otključaj tajne. Pratite znakove vremena koje dolazi. Otkriće tragove ubica najvećeg borlačkog mita Romanije. Strašilo iz Beograda spojilo je ljevicu i desnicu. Ljevicu kada zavarava naroda, desnicu kada ubija. Gutali su dušu naroda. Nepo se crvenilo umjesto njih. Stiće će ih kletve zaboravljenih žrtava rata. Na okamenjenom spomeniku narodnog čutanja riječi su oštre. Uhapsili su čovjeka koji je kupio državu crtanu našom krvlju. Ljutiš se na popove jer su blagosiljali lopove. Koji pravi je državu oblacima, a narodu crnu zemlju propada s tugom. Teroristi se boje budućnosti, zato pucaju nju. Energija zla vratit će se svom izvoru. Ne likujemo jer nismo slabi u jakosti. Znali smo šta će biti, zato nas Bog nije ubezočio. Naše misli su se užilile u napeto čutanje naroda. Kada se zapali sirovo gori, Bog će nas oslijepiti ako budemo gasili požar. Napeta je strijela javnih prozivki. Hoće Bog istinu, hoće narod hljeba. To su znakovi vremena koje dolazi. Bežaninska kosa, opet ovo kao posljedično. Nema 2002. Nema zemlje i sve je nebo. Balkanska vještica pali svijeće čara nad Beogradom. Stu, ustup. A vjetrovi zla izliječu iz njenih usta. Rade stranačke vjetrenjače, mi ljuži to narodne duše. Kupole sa vraćara sabirno sočivo sa duše Srbalja. Milić od Mačve, ubožnih pjeva tropar Svetog Save, hvala ti oče sveti, što se obezbijedio predivnu vječnost za nebeski narod. Riječima bi mogao dizati kamenje, ali to bi izdivljačilo pripitomljeni pakao naroda od koga si tri puta bježao pustinju. Iz otvorene vojske zdrav plod mogao bi spasiti rasrbljen narod. Na putu su vidljivi znaci prepoznavanja. Zla oluja ruši mostove između ljudi. Na Bežanijskoj kosi nigdje Tarabićeve njive spasa. Nebeski narod uzletio nebo ili u crnu zemlju propao stugom. Čitajući pjesme naših poeta, ušetate od sela do sela, šarenim poljima i cvjetnim livadama, od izvora do vodenice, od škole do crkve, sa igranki i prela do sabora. Iz oblaka padate u majčin zagrljaj i u zagrljaj rodne grude. Svoje živopisne stihove govorit će nam Milan Kolelijek i Milka Košić. Pa ja bih prvo da vas sve skupa pozdravim, zahvalim se što ste odvojili to vrijeme da provodite sa nama i veliko ono što napomenu, ja sam i dalje vezan za selo moje, u Malom Polju sam rođen, odrastao, tamo ću i završiti. Tako sam planirao. Nema tamo školi još. Ako te primimo. Kažu, neki odu iz sela, ali selo ne može iznijeti nikako. Ja sam jedan od takvih koji ne mogu bez sela, pa sam napisao i ovu jednu pjesmu da je posvećena. Tu ljepota pjeva dok šapuću u kiše. Od sela ko naše, što je malo polje, za nas mnoge nema ni ljepše ni bolje. Niti draži kutak zemaljskoga šara, jer svojom ljepotom svakoga očara. Pitomo i milo kad proljeće bani, a i kada ljeto širi svoje grane, ili kad se jesen plodovima diči, pa i kad mećava na polarnu liči. Smješteno u njedra Javora planine, a na tronu svoje nadmorske visine, vazdušna je banja i klimatska zona, druga je Evropi s najviše ozona. Borovi i jele, omorike vite, već vijekovima naše selo kite, krase ga i brda, riječice i njive, umjerena ljeta, a i duže zime. Izvori i vrela tog podneblja dari, pa livade svjetne, šuma, njene čari, oblaci i munje, sjeverac kad gudi, napajaju dušu i pune nam grudi. Tu ljepota pjeva dok šapuću kiše
pjevaka začute kad ih nema više, kad uz mjesečinu gladno veče zine i u rasvanuće kada zora sine, kad jastuci magle koje dan pokreće i ne stignu gore do nebeske vreće, nego se razliju kroz šumu i grane, ljekovitim suncem vazda obasjane. Ispod ovog plavog rajskoga beskraja, čarobne vedrine i nebeskog sjaja, uz poljuce vjetra i pjesmu slavuja, život se kotrlja, jenjava, ne buja, ali se otima i bori da traje, mada zalud sve je, narodu nestaje. Jer se manje rađa nego što umire, sela se smanjuju, a groblja se širi. Zato je budućnost škrta, nevesela i ovoga divnog malopoljskog sela, pa i rod nam dugo tim stazama hodi, a to, nažalost, ka nestanku vodi. I druga je vezana opet za selo, relikvije prošlosti. Roditeljska kućo, oronuli dome, sagrađena davno u prošlom vijeku, ti paziš i čuvaš još u krilu svome, a majliju staru moju kolijevku. U kojoj je nekad odnjihala majka, svojom nježnom rukom premoranom često, jer seoski život i nije baš bajka, mada nam je selo bajkovito mjesto. Čuvaš i ikonu krsnog nam imena, i kandilo sjajno ispred nje što visi, što pamte zajedno i bolja vremena, kada tako sama nikad bila nisi. U tebi su stvari iz prošlosti naši, relikvije brojne, drage i rijetke, što mi u amanet uz život ostaše da preko njih traje sjećanje na predke. Čuvaš stare slike, uspomene davne, preslicu, vreteno, gusle bez budala, šivaću mašinu i stolice ravne, deke i prostirke koje majka tkala. I njene vezene tople rukavice, čarape, prsluke, igle i pletiva, mašice, verige, čase i karlice, stare đačke knjige, moja prva štiva. Čekići nakovanj, kose, belegije, kredenac i klupe pa bradvo i žage, srp, vodijer, bagdak, bure od rakije, sač, stan, matovilo, sedlo i bisagje. Čuvaš peglu, mašu, stala kod sapuna i drugo što vraća iz prošlosti dane, pred vrata sjećanja nostalgije puna, kad je život vrio bučan na sve strane. Danas je na selu života sve manje, a novo vrijeme tuđinom nas truje. Običaj mi mriju, gube se i tanje, pa seoska pjesma sve se rjeđe čuje. Dobro zdravlje, sreća je najveća. Neki zdrav se nesrećnim osjeća, umišlja sve i njemu je najcrnje, baš on gazi kroz mrak, gliv i trnje. Kukajući stvara muku veću, tako sebi sam pojede sreću. Ne brineš sam, briga svako ima, a nisu iste dane svima. Svakom točak života se kreće, pun padova, uspona i sreće. Svi smo mnoge brige savladali, i ti, živ si, Bogu se zahvali. Naprijed smjelo, za život se bori, drugi sreću ne može da ti stvori. Malo duža. Čuo ih štetočina u Božjoj bašti. Bog na zemlji svega je stvorio, pored ljudi bezbroj živih bića. Blagodat je svemu podario, sunce, vazduh i ića i pića. Zemlja nema čuda kakvog nema, u utrobi i na površini. Ljudskih rasa, brojka je golema i sveg živog u ljudskoj blizini. Carstvo ptica svakojakih boja, velikih od štiglića do noja. Carstvo riba od girice do kita, još pirana, ždera, strahovita.
Neobične životinje mnoge, šestonoge, dvonoge, beznoge, ili kotačka, mala buba ona, ili slonče, teško više tona. Biljna carstva raznovrsnog soja, indijski džin, četinar, sekvoja, visine i preko 100 metara do 4000 ljet stara. Još divljenje i džinovskoj biljci, baobabu u Južnoj Africi. To je hljebno drvo, slas svijeta, mirno raste i 1000 ljeta. Par površno i izviđenja znamo, naše bilje, šume, dobro znamo. Trijebe ih ljudi nemilice, ljekovite nestaju travčice i za piće sve manje vodice. Bog čovjeku dao viši razum, za življenje nek stvara šta treba, za budućnost da razvija izum i blagodat svemu ispod neba. Ljude ljudi silom satirali, umjesto za sreću da se bore, nevinim na život nasrtali, neznalice sreću krivotvore. Put. Oronuo od poniženja, umoran od uspomena, od izmučene krvi, posrće zakržljali šumski put uz vjetar. Čovjek i put, kao paučina i truo panj u toplom jutru, njime možeš i stići i pobjeći, podavno su otkrivene zasjede, razvaljene stupice, pohvatani u gori hajduci. Gdje si se zaputio, putniče nebeski? Čija je stopa na oronulim plećima? U providnom mraku, u vječnom strahu, kao saslušena slika traju čovjek i put. Prošlost je ispred njih. Ako ste raspoloženi, da zamolimo naše učesnike da pročitaju još po jednu pjesmu. Ako će ovaj skrup da se zaletimo, još jedna krupa. Ajde, Nebojša. Ajde, Nebojša, ti. Ti, ti. Ti si glavni, ajde. Izvini mi, Lutin, a sad je prvo pa muško. Sjedio je na dvije stolice, između kojih je propao narod. Ako se Dayton neće prekrajati, zašto nam onda uzimaju mjeru? Nemamo dovoljno kontejnera, redovi su sve duži. Ako je suditi po državnim jaslama, još uvijek imamo bogat stočni fond. I mi konja za trku imamo, pobjeđivao je i na izborima. Ko ima živu taštu, taj ne zna šta su suze radosnice. Napokon se narod primakao crkvi, ukraden je popov golf. Ako sve podvučemo i saberemo, oduzet ćemo se. Da bi postao čista budala, morao se okupati. Ne puštajte vodu u vodokotliću, vrijedite onoliko koliko ostane iza vas. Samo da mi uđemo u Europu, bit će njoj koji Jugoslaviji. Vlasti su u borbi protiv bijele kuge našle rješenje. Narode, jebi se. Ne treba nam zakon o zabrani pušenja. Mi smo to već obavili. Hillary Clinton je izgubila na predsjedničkim izborima. Nije se dalo Billu Clintonu da postane prva dama Amerike.
Današnje trudnoće su kao saobraćajni udesi. Ti paziš, ali ne paze ostali učesnici. Nemojte se previše laktati. Dosta su nam i ovi jedni laktaši. Ne mijenjajte kanal, i tamo je Dodik. Sve crno je izašlo iz bijele kuće. Jedino je Obama ušao, ali srećo mi on izlazi sad. Naša premijerka je kao britanska kraljica. Postoji, a ništa se ne pita. Hvala. Ne znam kogu za to. Pjesma Hilandaru. Na Atosu rajskom, gdje se kroz vijekove istorija srpska duhovnosti stvara, moćno od davnina i u dane ove svetosavljen zvone zvona Hilandara. Hilandar je dijelo našeg svetog Save i njegovog oca, svetog Simeona. Neimare svete, zato Srbi slave otkad hilandarska odzvanjaju zvona. Sveta gora čuva vjeru srpskom rodu, da živi u Hristu krepeći mu dušu. Svetoslavljem snaži duh mome narodu, sledeći svevišnjog što razgoni tmušu. Bliskost Božjih riječi iz nebeskih vrata Srbim vjekovima čistom dušom mjeri. Moli se da slogom živi brat uz brata, molitvenik gdje hilandarskih vjeri. I kroz sva vremena zvona Hilandara našem srpskom rodu zvone neprolazom. Promislima višnjeg Srbin s puno dara slijedi svetosavlje hodeć Božijom stazom. Jednu ljubavnu. Šume te razvigori. Sjećam se u svili sočne mjesečine, spavala si nježna razasute kose. U pjesmi jutarnjoj ptice od miline budile te krepku sa granulom rose. A kad su te zvijezde predavale zori i u plašto srme jutro te primalo, svrela duša naših tekli razgovori kroz svitanje što je tobom odisalo. To što nebo svilom mjesečevom stvori, ubaštinila si iz njegovog tkanja, pa te još zanosno šume razvigori, svjetlosnico zora na rijeci svitanja. Sad, kad slijedim puta zvjezdanih treptaja, planovi svi tvoji tad u meni gore. Sa sočnom kupinom izjutrenog sjaja, vrelo žeđi krepim kapljevinom zore. Ja pokloni mi nedodir očaja i dodir spokoja. Poljima lavande oboj beskraj svemira, miriši na smiraj mora u sutonu i jesen u kojoj nar dozrijeva. Iscrtaj vrhovima prstiju obrise sjećanja, dok na dlanovima našim miriše lavanda. Nauči me kako dugu da preletim, a da se ne izgubim. Iz magle kroz maglu u maglu, koraci raskršća raskrvavljena sjećanja, sa kišom kroz kišu na kiši, igra sumraka i svitanja, pulsiranje talasima svemira. O suncu, pod suncem na suncu, zrcale se proljeća na laticama Mendela. Proći će magle i kiše i sjaj sunca u svojoj čudesnosti. Ostaće dodir dlanova usnama kao zalog vječnosti. Sam sam dio pjesme što me boli prekorom i slutnjom u snu i na javi. Sam sam dio tajne što me čutnjom voli salomljenom granom u uveloj travi.
da očiju nema, da me tuđeg nađu u mome tijelu s nemirima zora, da glasa nema, da me kušnje snađu mirisom beznađa rodnijeg ifora. Nisam li drvo ili zemlja diva, na burnoj stazi svjetlosti ptica, bivam li sjena ili žurnjom sniva, u smrti probuđe krvavoga lica. I čemu uzet i pjesmu i ptice, ljubavi i nade i zov prošlih dana, kad sam očaj strepnji i žeđ krio mi se sasvo ponor, uzalo bih rana. Prijatelju dragi, vjetre, povrh groba, u dahu Rima i lahoru šuma, prelistaj mi knjigu bilo koga doba, jer i sam sam ona ispod mrtvog huma. Malo prije sam rekao da pjesnici pjevaju na više tema, ali ona koja je najdraža i najljepša, to je ljubav. Ja ću sada pročitati moje dvije ljubavne pjesme. Ženi, ličiš mi na treptaj i modrinu oka, na blaženu svjetlost dok sa neba kapa, na jutarnji bljesak ranog svjetloskoka, dok nemirom čežnje novi uzdah hvata. Božanstvena sva si u mekanoj svili, koju mjesec snuje u beskraju svoda, kosjeća jeze kad uz kičmu mili, dok jutrenje drhti na sred vira voda. Nekada te spoznam lahorenjem lista, dok ti kosa skriva svu čednost zanosa. Osjajem bistrine budeš nježna, čista, kroz mirisne vlati zrelog sjenokosa. Sva me mami šmuci koju stvara boli, zbog koje mi snovi kriju nespokoje. Ono kada duša paćenički moli, da još jednom takne u dno duše tvoje. Hvala. I evo reći još jednu. U nokturnom plamu kose, kada jednom tiho krenem bez najave i čutke tamo, niko za to neće znati. Kao cvijet kad uvenem, ostaće mi pjesme samo nad kojim ćeš zaplakati. Možda će ti šapnut ptica da je moja vječno tama i da idem bez radosti. Nek ne bude tužba lica ni drhtaja na usnama što te volje htio prosti. Na granici svih istina, pepeo će moj da pada po sumnjama tvog života, ta u modrini svih dubina, tvoje oči boje žada, pokapaće po grudima. Zavapit ćeš, o živote, i nestati u tom dahu, zjena živa što ti sija. Priznaćeš im, bez sramote, da me voliš i u prahu, i da mrtav volim ja. Da je ljubav među nama začarala kapi rose, one noći tajanstvene, i dodire u pjesmama, u nokturnom plamu kose, milovat ćeš vječno meni. Pošto sam nespretno mislila da je gospod Lermak, sad ću ja reći ružinu vodu, govorila sam i na ružinu vodu. Ružina voda. Oj, ružina vodo, prestudena, tu blizu nam braća sahranjena, u 1914. nesrećnoj godini. Prinuđeni Srbi ratovati, Austriju sa svog tla tjerati. Austrija sila u tehnici, vojnoj spremi i u mehanici. Tu protiv nje Srbi pješadinci i sokoli hrabri šumadinci, svoju vrelu krvcu darivali, austrijsku silu poljuljali. Nanijele Švabe nam gubitke, ali nisu pobjednici bitke. I u drugom svjetskom ratu, brate, sila, sprema, tehnika svud plante, sa Nijemcem Srbi borbe vode, opet ovdje kod ružne vode. I ustašku jamu pogled ima, napunjenu srpskim civilima.
U dva svjetska rata ovdje gine 1000 Srba, 1400. Oj, slobodo, žrtva nije mala, slava palim i vječito hvala. Ja bih sada pročitam pjesmice o mojim unukama. Jedna je čerkina čerka, druga sinova čerka. Princeza Anja, napisano kad dok nije bila pošla u školu, sad je 7. razred u ovom sadu, kod nas je bilo 8. da ovdje ide. I već ima vlasnik je s nekoliko medalja što se tiče atletike, skokova i tako dalje, znači pobjednik i dobri rezultati. Ali eto, ovo je bilo prije nego što je pošla u školu. Princeza Anja. Kad mjesec u šetnju krene, da noćnu mrklinu žanje, zaviri u svaki kutak pa i u sobu kod Anje. A ona bezbrižno spava i čilim čarobni sanja, na kome zvijezde sreta i suncu zlatnom se klanja. Dok Anja kroz beskraj plovi, nose magle, mašte talasi, a srećni osmijeh dječji usnulo lice joj krasi. Umilne okice njene zasijać opet sutra, kada se naspava probudi i kad se dočepa jutra. Djedova princeza mala ni u školu još ne ide, ali joj ništa ne promakne, jer sve njene oke vidi. Šta je dobro, šta ne valja, šta je lijepo, a šta nije, gdje da ide ili ne ide, šta sve smije ili ne smije. Neumorna i nemirna, oko sebe radost cije, ljubav, život i atome, pozitivne energije. Nijezik joj ne miruje, stalno nešto priča, melje, zasmijava i zabavlja drugare i prijatelje. Da je društvu dobro došla ova ljubka dječja duša, iako bi rađe htjela da naredi, no da sluša. Ali život svoje prede i protura kroz sve niti, on će reći šta će sa njom na razboju tome biti. A sada unuci Nini, mojoj Nini koja je sad 6. godina, a ovo sam napisao drugi rođendan. A moram da pomenem ovo kad je bilo 4 godine, pa baš na Đurđevdan na moju slavu, kaže ona meni, deda Čojo, mene zovu svi unuci deda Čojo. Kaže, deda Čojo, nemoj ti da bi umro dok se ja ne udam. I neće biti. Tako ne znam, je to vidjet ću. Nemoj ti da vidjet ću. Unuci Nini, za drugi rođendan. Dvije su godine tebi danas, Nina, i zato podižemo u čašu vina za buduće dane da ih život zlati, a sreća i radost da te kroz njih prati. U tvom milom oku, pile moje malo, proljeće života tek je zasijalo. Nek u njemu suza bola ne zablista, raste nam i cvjeta ispod skuta Hrista. I da se nam zdrava, bezbrižna i čila, dobra i lijepa koja iz bajke je vila, pitoma, pametna, ponosna i jaka, umiljatog srca i čvrstog koraka. Brbljivice moja, vesela i draga, srce mi zaigra kad me zovneš s praga. Ko blagoslov Božji da stiže s visine, gdje si deda Čojo, evo tvoje Nine. Tvoje malo pile u goste dolazi, da s tobom čavrlja i da se pomazi. Deda te ne voli, ja joj na to kažem, voli Ninu, voli, deda Čojo laži. Topim se od sreće, a duša mi pjeva, razumno da je veće od unuka nema. Od njihove priče, pjesme i smijeha, ni utjehe ljepše, ni boljeg lijeka. Za godine stare i dosadne dane, jesen i zime brigama protkane. Za proljeća sušna i za mutna ljeta, to je melem svemu, otkad je svijeta. Možda kažem, kada bi bila ekologija, kao što je ovako fina relacija između pjesnika u Han pjesku, zahvaljujući ozreći svim ljudima, Boga mi jačim u koji bolje radi nego u željnih književnika, ja ću vam reći tu prvu rečenicu iz tog romana dok sam se družio sa Stanojem Borićom. Kako da počnem dan kada cijelim gradom kruži usmena vijest da je jutro srano tramvaj zgazio mladića sa filozofskog fakulteta. Mladića koji mi je pričao da je našao nevidljivi ključ
da otključa vidljivu bravu života. A sad ću vam reći pjesme, vidite, ja sam izdavao 90 knjiga, kakve sam sebi knjige objavio. Sveti Sava, znači sebi objavio skromno, drugim tvrdo ukorčenje. Pismo prijatelju, Miroslavu Topaloviću. Njegovu knjigu je spor, zabranio sam ju objavio i došli su kod mene kući, a zove se da Amerika i Vatikan propadaju, sredstvo sam sad. Pismo prijatelju, šaljem ti svijetli dan srca, da otključaj tajne. Pratite znakove vremena koje dolazi. Otkriće tragove ubica najvećeg borlačkog mita Romanije. Strašilo s Beograda spojilo je ljevicu i desnicu. Ljevicu kada zavarava naroda, desnicu kada ubija. Gutali su dušu naroda. Nebo se crvenilo umjesto njih. Stići će ih kletve zaboravljenih žrtava rata. Na okamenjenom spomeniku narodnog ćutanja riječi su oštre. Uhapsili su čovjeka koji je kupio državu crtanu našom krvlju. Ljutiš se na popove jer su blagosiljali lopove, koji pravnije državu oblacima, a narodu crnu zemlju propada s tugom. Teroristi se boje budućnosti, zato pucaju nju. Energija zla vratit će se svom izvoru. Ne likujemo jer nismo slabi u jakosti. Znali smo šta će biti, zato nas Bog nije ugazočio. Naše misli su se užilile u napeto ćutanje naroda. Kada se zapali sirovo gori, Bog će nas oslijepiti ako budemo gasili požar. Napeta je strijela javnih prozivki. Hoće Bog istinu, hoće narod hljeba. To su znakovi vremena koje dolazi. U 2006. godine, Bežaninska kosa, opet ovo kao posljedično. Nema 2002. Nema zemlje i sve nebo. Balkanska vještica pali svijeće čara nad Beogradom, stu, ustup, a vjetrovi zla izliječu iz njenih usta. Rade stranačke vjetrenjače, milju žito narodne duše. Kupole sa vraćara sabirno sočivo sa duše Srbalja. Milić od Mačve, ubožnih pjeva tropar Svetog Save, hvala ti, Oče Sveti, što se obezbijedio predivnu vječnost za nebeski narod. Riječima bi mogao dizati kamenje, ali to bi izdivljačilo pripitomljeni pakao naroda od koga si tri puta bježao pustinju. Iz otvorene vojske zdrav plod mogao bi spasiti rasrbljen narod. Na putu su vidljivi znaci prepoznavanja. Zla oluja ruši mostove između ljudi. Na Bežanijskoj kosi nigdje Tarabićeve njive spasa. Nebeski narod uzletio nebo ili u crnu zemlju propao s tugom.